i stade ih naučavati. Blago ubogima duhom, njihovo je kraljestvo nebesko. Blago ožalošćenima, oni će se utješiti. Blago krotkima, oni će baštiniti zemlju. Blago gladnima i žednima pravednosti, oni će se nasititi. Blago milosrdnima, oni će zadobiti milosrđe. Blago čistima srcem, oni će Boga gledati. Blago mirotvorcima, oni će se sinovima Božjim zvati. Blago progonjenima zbog pravednosti, njihovo je kraljestvo nebesko. Blago vama kad vas zbog mene pogrde i prognaju i sve zlo izlažu protiv vas. Radujte se i kličite, velika je plaća vaša na nebesima. Riječ je Gospodnja. Evanđelje koje ističe vrednote, dobrote i plemenitosti. Evanđelje koje govori da su blaženiji oni koji se žaloste zbog nepravde koja se nanosi, nego moćnici koji nanose nepravdu i silnici. Evanđelje koje govori da je blaženiji onaj koji trpi zbog pravednosti, zbog svoje vjere, a možemo reći i zbog gaženja osnovnih ljudskih prava. Mi znamo dobro i danas kako se gaze osnovna prava i nas kao pojedinaca često, a osobito našeg hrvatskog naroda. Kako se gaze ta prava sa strane svijeta, Europe, Amerike, Ujedinjenih nacija. I evo mi smo na putu, na križnome putu već dugo.
kroz našu burnu povijest i tešku. Mi smo na križnome putu i sada, ali upravo zato što mi ne gledamo samo u horizontali, nego gledamo u vertikali i slušamo obećanja Kristova koja su se ispunila na tolikim mučenicima i patnicima, na tolikim žrtvama nepravde, ispunila su se. Evo, mi vjerujemo da će se ispuniti i na nama kao pojedincima i na našem hrvatskom narodu. Da će jednog dana dočekati mirnije dane, da će živjeti u potpunoj slobodi i miru. To vjerujemo. Jer evo, Krist je onaj koji garantira. Na jednom grobu je odredio starac da mu se napiše. Živio je, umro u 93. godini, a živio je 3 godine. Pa su mislili mnogi da je to neki nenormalan čovjek kad je odredio taj nadgrobni natpis. Međutim, on je jasno spoznao. Spoznao je da onih 90 godina njegovog života su bili nikakve godine. Živio ih je koje kako i loše i zlo. I shvatio je da to nije pravi život, nego život obraćenja nakon toga 3 godine koje je proveo u ljubavi prema Bogu i ljudima. Evo, braćo i sestre, dajmo i mi ovo shvatimo. Teško je ovo shvatiti, teško je ovo prihvatiti, jer često puta ljudi govore i mi znamo reći, pa gdje je Bog? Bog je prisutan, Bog vidi, ali Bog poštuje slobodu čovjeka. Poštovao je slobodu i neprijatelja Isusa Krista. Poštovao je slobodu da ga mogu osuditi i razapeti, ali iza toga je došla riječ Božja, riječ pobjede nad smrću, uskrsnuće i život vječni. Evo dakle, neka ta vjera oživi i u našem srcu i danas, kad gledamo unazad 50 godina smrt pokojnog Tonka, kad gledamo od 43. 44. 5. tragičnu isto godinu i bolnu, Bleiburga i križnoga puta, kad sve to gledamo, da neka oživi naša vjera, da nije ovaj život samo horizontala, nego vertikala, konačno. I zato, evo, živimo ustrajno i vjerno, ponosno, nosimo svoj križ, jer znamo da naš križ nije križ sramote, nego da je to križ, slavni križ, poslije kojega dolazi uskrsnuće. Evo zato želimo pokojnom Tonku i svima onima koji su podnijeli križ nepravde, smrti teške i okrutne, svima želimo da budu dionici slave nebesne našem, za našeg preminulog brata Tonka, da ga pod sebe smjestiš u prostranstva svjetlosti i mira, molimo te. Da ga obdariš blaženstvom i pridružiš svojim svetima izabranima, molimo te. Za našu preminulu braću koja su stradala zbog mržnje, zbog okrutnosti neprijatelja, zbog gaženja osnovnih prava čovjeka, da i svima njima udjeliš radost i svjetlost nebeskog života, molimo te. Molimo i za svu rodbinu pokojnog Tonka, da im Gospodin udjeli život vječni, molimo te. Molimo za sve vjerne mrtve, da im Gospodin dade mjesto u nebeskom kraljevstvu.
Sliši, Gospodine, naše molbe o 50-godišnjici smrti našeg brata pokojnog Tonka. Po neizmjernoj vrijednosti ove mise pridruži ga zajednici svojih svetih u nebu, po Kristu Gospodinu našemu. Pravo i spasonosno, da vazda i slavlje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, sveti oče, svemogući,